Poslije 12 sati vožnje stigao sam na Pešter. Ostalo još nekih kilometar i pol do odredišta. Tu je jedan predivan Katun. Pogled je savršen. To je dobra stvar mog mountainbajka. Što mogu bilo gdje i bilo kad uvijek i treba da se popijeti gore na ovaj vrh. Nadam se da ću uspjeti.